ovotjednoj Kulturami donosimo. U muzeju Matija Skurjeni otvorena je izložba Homaž a Jelačić, Vratio se ban. Na Zez festivalu u Ksetu gledatelji su imali priliku čuti eksperimentalnu glazbu i izložbu zvukova. Ovogodišnja dodjela književne nagrade Ksaver Šandor Đalski bila je po mnogočemu posebna, a sve to zbog autorice dobitnog romana. Ovogodišnji program Galerije Močvara otvoren je nastupom Young Boys Dancing Group. U Klencu je održana likovna kolonija koja je pripremljena u spomen 29. godišnjice pogibije Željka Pavića Kalca. U Krapini je otvorena izložba Vrt u Zagorju, kiparice Dore Kovačević, koja je predstavila svoje radove na grafikama i tapiseriji. Izložbom pod nazivom Omaža Jelačić vratio se ban, Zaprešić je htio odati počast jednoj od najznačajnijih ličnosti za grad, ali i Hrvatsku općenito, od čijeg rođenja je prošlo 219 godina. Doista riječ o čovjeku koji spada u politički panteon Hrvatske, a lijepo je da je muzej Matije Skurjenija u imenu ravnatelja uspio prikupiti i otkupiti jedan dio artefakata u zadnjih nešto godina uz pomoć grada Zaprešića, kako bi mi sutra u okviru jednog većeg projekta koji zovemo Novo ruho novih dvora imali predmete iz vremena prve ili druge polovice 19. stoljeća i na neki način te objekte koji će biti na novo obnovljeni, onda i vjerodostojno popuniti predmetima koji tamo i pripadaju. Izložba je plod zajedničke suradnje Hrvatskog državnog arhiva, Hrvatskog povijesnog muzeja i Muzeja Matija Skurjeni. Može se, recimo, iz Hrvatskog državnog arhiva, s obzirom da smo bili spriječeni da posudimo originalne dokumente iz arhiva i iz povijesnog muzeja, ali prije korone nam je to bilo dopušteno, ali u nedostatku originalnih dokumenata posudili smo fotografije i te fotografije smo uvećali, tako da na neki način dobijemo koliko toliko neku cjelinu da se može uopće bana Jelačića smjestiti u neki kontekst. Znači imamo 20 panela na kojima je profesor dr. Drago Roksandić cijelu 1848. godinu vrlo kompleksnu, jednu od najkompleksnijih u europskoj povijesti, objasnio. Nakon toga možemo vidjeti koliko je banu Jelačiću bilo vrlo teško, vrlo nezahvalno i ratovati Ugarskom i spašavati carsku obitelj u Beču. A onda druge strane, kako smo mi u Zaprešiću, kako su Novi dvori nama primarni, imamo tu jednu, imamo prvi put vjerojatno uvećane fotografije iz amaterskog fotoalbuma koji je fotografirala Anka Jelačić pod nazivom Novi dvori. To su fotografije koje prikazuju interijer Novih dvora, dvorca, eksterijer, vidimo dvorac kako je izgledao tamo negdje početkom 20. stoljeća, vidimo prostorije unutra sa trofejnim oružjem, banu u spomen sobu, vidimo ove portrete koji su iza mene, znači svi ti predmeti su jednom trenutku bili dio Novih dvora. Oni su sada u povijesnom muzeju i da nije bilo korone bili bi izloženi tu. Podnaslov izložbe Vratio se ban nije slučajan, jer osim što je izložba otvorena na njegov rođendan, ujedno je to i 30. obljetnica povratka banovog kipa na glavni zagrebački trg. Naime, 16.10.1990. godine, nakon dugo vremena, konjanička skulptura bana Jelačića, koja je postavljena 1866. godine na središnji zagrebački trg, vratila je se svečano. Mi smo vjerojatno jedini muzej, jedina institucija u Republici Hrvatskoj koja se sjetila javno toga događaja. Kip bana Josipa Jelačića maknut je u noći s 24. na 25. srpanj 1947. godine. Do danas se kao nije našao dokument koji je potpisao to. Vjerojatno je to uništen dokument, ali pretpostavlja se, znači naređeno je da se spomenik ukloni sa središnjeg zagrebačkog trga. Najprije bio, kao što se sjećamo, neke fotografije, bio je sa onim daskama zatvoren i tako. I preko noći su ga izrezali i spremili su ga u podrum gliptoteke. Na sreću, ravnatelj gliptoteke tada je bio veliki muzealac dr. Anton Bauer, koji je, ja sad govorim na osnovu njegovog svjedočenja i njegovih zapisa, on je stražario u gliptoteci nekoliko tjedana i čuvao je te ostatke, odnosno komade spomenika da se ne pretope, i zahvaljujući njemu
mi smo ga, on ga uspio sačuvati, tako da se kasnije mogao uz neke male restauratorske zahvate, mogao se vratiti natrag. Ali bila je velika mogućnost da se pretopi. Kip je djelo najpoznatijeg austrijskog kipara u to doba, Antona Dominika Fernkorna. Znači, nisu se uopće birala sredstva da bi se bana proslavila. I on je dobio svoj spomenik, dobio taj svoj trg i Fernkorn je inzistirao da se cijela ta, recimo, ploha, da se na neki način urbanizira. Tako da sa tim spomenikom u stvari Zagreb počinje se urbanizirati, počinje disati kao neko urbano tijelo. Da bi njegovim uklanjanjem mi se vratili, ne znam, unatrag, ali evo, kažem, povijest je ipak dala za pravo Banu Jelačiću, dala je spomeniku za pravo i mi očekujemo da će uz neku evropsku solidarnost uskoro i Novi Dvori biti onaki kakvi su bili za vrijeme Anke Jelačić i Bana Jelačića. U vlasništvu obitelji Jelačić Novi Dvori su ostali do 1934. kada ih Anka Jelačić oporukom i dobrotvornom zakladom ostavlja hrvatskom narodu. Koji je inače Ban Jelačić platio svojim novcima 157.000 forinti srebra. On nije želio da mu carišta dariva, bio je vrlo ponosan. I njegova nasljednica Anka Plemenita Jelačić je darovala to narodu ovoga kraja. Nažalost, zbog nesretnih povijesnih okolnosti, to je devastirano, ali evo, ja očekujem da će u nekom roku uz evropske fondove da će se to obnoviti i da ćemo mi na neki način biti onako počašćeni što smo u tom prostoru. Izložbu na kojoj možete saznati mnogo o životu Bana Josipa Jelačića možete pogledati do 10. prosinca. U klubu studenata elektrotehnike u Zagrebu, poznatiji kao KSET, prošli tjedan otvoren je ZES festival na kojemu su posjetitelji imali priliku čuti eksperimentalnu glazbu i uživati u izložbi zvukova. Večeras se odvija izložba zvuka, to je već tradicionalno ove peta izložba zvuka koja reprezentira neafirmirane mlađe umjetnike koje se bave zvukom kao medijem ili na bilo koji način zapravo se igraju s njim, a da se ne uklapaju tradicionalnu formu koncerta na kakve smo navikli. Ovaj je festival prilika mladim umjetnicima zvuka da se profiliraju i da publiku upoznaju svojim idejama. A za danas sam spremio kolekciju field recordingsa koju ću svirati danas za publiku. Znači, kroz prošlih par godina sam jako puno snimio zvukove iz okoline, pratio svoje fizične osjećaje i stoga napravio umjetnički rad koji ću danas predstaviti za publiku. Kreativnost je iznimno bitna u eksperimentalnoj glazbi. Inspiracija se nalazi svuda oko nas, samo ju je potrebno prepoznati i formirati u glazbu. Svirao sam sa morom, sa ptičicima, sa škržatima, svirao sam sa svakim mogućim živim bićima koji postoje vani. Volim ispostaviti neku interakciju sa zvukovima koji me okružuju i vidjeti koje zvukove mogu ja uspostaviti sa tim zvukom ako dolazi iz okoline. I da, u principu to, kroz prošli par mjeseci sam dokumentirao sve te svoje interakcije koje sam imao sa svijetom koje me okružuje. I to je bilo od mora do gozda, u pet različitih država sam snimao zvukove. Da. Festival Zavoda za eksperimentalne zvukove ili ZES Festival trajao je do nedjelje, a publika uživala je u brojnim koncertima i izložbama zvukova. Dakle, naredne dane imamo tri koncertna događanja. Sutra je posvećen improviziranoj jazz glazbi. Imamo jedan cijeli orkestar improvizirane glazbe, dakle sve nastaje na licu mjesta, tiče se konteksta u kojem nastaje i tiče se jedna komunikacija sa publikom i mjestom gdje nastaje i vremenom. U petak je još jedan koncert puno drugčijeg tipa, puno mračniji, imamo didgeridoo i gitaru na stage-u, dok u subotu se okrećemo progresivnoj elektroničkoj glazbi. U nedjelju sve zatvaramo sa projekcijama audiovizualnih uradaka koji spajaju i eksperimentalnu glazbu i jedan vizualan eksperimentalan izričaj. Unatoč trenutnoj situaciji odaziv je bio vrlo dobar, a organizatori se nadaju da će tako ostati do kraja festivala. Da, jako smo zadovoljni, mislim da su ljudi jako žedni trenutno bilo kakve događanja, dakle što god se događa ljudi su jako sretni podržati. Mislim da je važno pokazati primjerom da je moguće održavati događaje i u ovakva vremena, naravno ovakva manja vrsta događaja za veće je drugačija priča, ali nadamo se da će ovo biti još jedan pozitivan primjer da ne mora kultura umrijeti u strahu. Sluh je jedan od osjetila uz pomoć kojih doživljavamo svijet oko nas. Stoga ne čudi da se različitim zvukovima mogu potaknuti različite emocije.
Postoji određena mjesta gdje se ja osjećam puno bliže, puno kući, i postoje mjesta gdje se osjećam puno otuđeni. Tako da i zvuk to prikazuje. Znači, svi ti neki zvukovi koje sam snimao blizu kuće su zvukovi koji su mi jako blizu i meni izazovu jako snažni osjećaje, a zvukovi koji su daleko onda manje izazovu, ali ti zvukovi su i dalje zanimljivi jer u meni potiču onda interes da te zvukove više istražujem jer su malo daleći od mene. Cilj ZES festivala je potaknuti publiku da razmisle o zvukovima koji ih okružuju i da ih dožive na jedan novi, neistražen način. Nadohvat naziv je romana koji je ove godine dobio književnu nagradu Đalski, a poseban je po tome što je prvi roman autorice. Nije običaj da se nagradom Đalski nagrađuje prva knjiga nekog pisca. Međutim, roman Nadohvat veliki je roman. Ne zbog toga što ima gotovo 500 stranica, jer se čitajući ne primjećuje koliko je opsežan. Čini se kao da je, premda je navodno nastajao gotovo desetljeće, pisan s lakoćom i suprotno očekivanjima iz najava, ne opterećuje višegodišnjim spoznajama iz arhivskih istraživanja te skupljenim pričama i podacima. Majstra ono, kao da ih je prije toga mnogo napisala, autorica vodi priču koja je u hrvatskoj književnosti, pa i ne samo u fikciji, nego i u znanstvenoj, povijesnoj i administrativnoj fakciji, još rijetkost. Ena Katarina Haller dobitnica je nagrade Đalski, te s 24 godine najmlađa dobitnica u povijesti dodjele, a njezin roman je priča iz života njene bake. Povijesni roman koji počinje sa jednim zahtjevom za povrat konfiscirane imovine. Imovine koja je konfiscirana za vrijeme narodno-oslobodilačke borbe krajem Drugog svjetskog rata i vraća se onda u razdoblje 40. godina u Banovini, prati jednu osobnu pa onda i obiteljsku priču. Tokom 40. godina uz neke kraće skokove i refleksije na razdoblje do 90. s kojima i završava. Ena Katarina je posebna i po tome što je po struci arhitektica, a želi se baviti sobi umjetnosti. Pa, obzirom da i književnici i arhitekti žive izuzetno dobro u Hrvatskoj, teško mi se odlučiti, ali na neki način bih htjela raditi oboje. Sad, da li će to biti ono da sjedim u uredu pa dođem doma pa pišem do kasno u noć, ili ću raditi neki derivat arhitekture u kojem će mi književnost biti bitna, ne znam, ali htjela bih raditi na neki način u oba polja. Nekako ljubav za arhitekturu se dogodila u nekoj, recimo, kasnijoj tinejdžerskoj dobi rane mladosti, a književnost je bila još od prije. Ovo je baš neka intrinzična potreba. Arhitektura se više spojila iz nekih raznih ljubavi prema umjetnosti, prema slikarstvu, prema ljudima na kraju krajeva i tako da. Sviđa mi se kako to nekako ide skupa. Mislim da volim to kako pišem kao arhitektica i drugačije gledam sad na tekst kao arhitektica i drago mi je da imam taj neki međuodnos, da nisam isključivo u književnosti. Izdavači su isprva bili skeptični prema romanu, no razbijene su bile sve sumnje kada su ga pročitali. Roman koji na tih 500 kartica obuhvaća dakle pola stoljeća i to najturbulentnijih događaja u tom stoljeću, da je on ne samo vremenski razveden, nego isto tako i prostorno, isto smo to čuli, dakle od Banije, Zagreba, Slavonije, dakle da je doista to sve zajedno vrlo kompleksno, da ima jako puno karaktera, jako puno pojedinačnih sudbina i da, i ovo također što smo čuli, dakle, da nema ništa u njemu banalno, da nema jeftinih rješenja, da je stilski na vrlo visokoj razini. Onda zapravo vrlo brzo sam vidio da se nema tu šta razmišljati, dakle, i vrlo brzo sam odlučio da, dakle, vidio sam šta je predavnom i da ćemo to objaviti. Autorica je istaknula kako je bitno vjerovati u sebe i napraviti nešto dobro, a mladima je rekla da ne smiju odustati. Neizmjerno sam iznenađena i puno mi znači, ne zato što je
osobna priča i što je osobno time što je prva knjiga i što je nastajala kroz neko moje formativno razdoblje. Valjda je prirodnije da se onda više vežemo za stvari možda nego u nekoj odrasloj dobi, ali zapravo mi znači, jer nije samo priznanje meni, već je neko priznanje tome da ako, čak i ako ste mladi, ako nemate iskustva, ako nemate nekako neku bibliografiju iza sebe i puno kontakata, da stvarno sa radom i posvećenosti se može. Nagrada Ksaver Šandor Đalski donosi veliki prestiž autorima dobitnicima, ali donosi i financijsku dobit. Naime, nagrađenima se daje 30.000 kuna, za koje je Ena rekla da će ih možda utrošiti na prvi auto. Nastupom Young Boys Dancing Groupa otvoren je ovogodišnji program Galerije Močvara. Program će objediniti tri nova site-specific umjetnička projekta posvećena neposlušnim i konfrontirajućim kolektivnim glasovima, izvođenju transgresivnih identiteta te oživljavanju priča s ruba. Ove godine taj smo program nazvali Collision Course i zapravo nas je interesiralo neke ličnosti, neke pojave sa ruba. Zanimalo nas je kako predstaviti neke marginalizirane identitete, neka ekscesna ponašanja, nešto što bi izlazilo van standarda i van norme. Tako da smo se odlučili zapravo otvoriti sezonu sa Young Boys Dancing Group, jer mislimo da je upravo ovaj izabeni format jako dobro nas uvodi u tu cijelu temu. Nakon toga dolazi izložba Luke Keđe, koja se bavi temom Željka Malnara i njegove emisije Nightmare Stage. Jedna lokalna priča, jedan lokalni diskurs na ovu temu, jedna nova produkcija koju smo ove godine odlučili napraviti u formatu, ajmo reći, klasičnije izložbe. I zapravo bi sezonu zatvorili sa također jednim performansom, Duo New Noveta. Tu su više u fokusu ženski identiteti, ženska tijela, van kontrole, koja umjesto da nekako idu prema konfrontaciji, idu više prema nekoj vrsti regeneracije. Sama po sebi zanimljiva i priča vezana za izvođače koji su okupljeni u takozvani nomadski kolektiv. Nomadski kolektiv koji zapravo obuhvaća promjenjivu mrežu članova, budući da jezgru kolektiva čine tri izvođača i zapravo oni na svakoj lokaciji nalaze nove ljude, dodaju nove izvođače i tako da se kolektiv stalno mijenja, a i sama njihova izvedba se mijenja, budući da nisu opterećeni da svake godine recimo produciraju jedan novi rad, već oni konstantno nadograđuju svoje prijašnje radove, koriste elemente prijašnjih radova, tako da zapravo 2014. od kad su se osnovali, to je neka izvedba u nastanku konstantno. Imamo pet performera koji su zapravo unutar, ajmo reći, jedne male grupe koja je na turu i zapravo svaki puta se performeri nadopunjuju i sa nekim lokalnim izvođačem. Danas nismo to napravili u kontekstu ovog zagrebačke izvedbe, ali svejedno je nekako to isfunkcioniralo. Prepoznatljivost same skupine kao jedan od glavnih razloga njihova gostovanja u Močvari je element iznenađenja. Odnosno, niti gledatelji, niti organizatori ne znaju sa sigurnošću što će izvođači pripremiti za svoj nastup. Pa zato jer je nepredvidiva, jer zapravo njihove su izvedbe ko neke strukturirane improvizacije, tako da ni mi sami ne možemo znati što ćemo točno ni vidjeti danas, budući da su već danas dodali neke nove elemente. Jučer je tek stigao šesti izvođač iz Beograda, tako da ima tu dosta improvizacije, ali opet dosta su odlučni i autentični u tome što rade. Pa znači, ono što je zanimljivo zapravo je da se, kao što se i scenografija, tako se i izvedba prilagođava prostoru. Oni neki osnovni elementi koreografije postoje, međutim, nekako kako se taj tim izvođača mijenja, uvijek neko novo ulazi i izlazi, tako se i ta koreografija prilagođava. Ono što je zanimljivo zapravo da odgovaraju na predmete koji postoje u prostoru, tu su dakle neki elementi koji su vezani za odjevanje, tu su neki elementi u prostoru koji su nađeni unutar konteksta gdje se izvodi, tu ima dosta višenja sa stropa i dosta neke vrste interakcije koja zapravo ne možemo unaprijed predvidjeti, nego se nekako dešava u trenutku same izvedbe. Svoj performans izvođači prilagođavaju prostoru u kome nastupaju, s naglaskom na element vode kojim služi za isticanje ljudskog tijela.
Tako da unutar ovog cijelog postava i njihove izvedbe, taj moment vode u dodiru sa ljudskim tijelom će biti dosta bitan element. Osim toga, treba staviti naglasak i na njihovu kostimografiju. Riječ je o vrlo oskudnim odjevnim predmetima koji naglašavaju to neku drugačiju percepciju tijela. Kao što je i moj kolega Lovro rekao, dakle, van seksualizacije prema nekoj drugoj percepciji tijela i nekakvim opet rubnim pojavama, ajmo reći, definitivno je malo provokativno, pogotovo kad ta tijela kreću u neki dodir, a istovremeno isto propituju kakav tip mode možemo za ovakve performanse koristiti. U sklopu programa Collision Course nastupit će Luka Keđo i Njuno Veta. Udruga ratnih veterana 1. gardijske brigade Tigrovi Krapinsko-zagorske županije pripremila je 8. likovnu koloniju u Klanjcu posvećenu Željku Paviću. Zagorski branitelj rodom je iz Đurmanca, a poginuo je u Erdutu 1991. godine. Naš Željko Pavić Kalt je iz Lukovčaka, dečko koje je imao 22 godine kad je poginuo gole u Erdutu prilikom prvoga napada 25.7. kad je Srbija stvarno iz teških topova i ovoga pucala po ovoj Slavoniji tamo i posle i dalje bio i tako ne. Na čelu s predsjednikom, umirovljenim bojnikom i u suradnji s likovnom udrugom Oton Iveković Klanjec, s ponosom je pripremljena još jedna kolonija. Vjerujem da uz ovakav krajolik, ovakvog malog gradića i više nego dovoljno inspiracije da čovjek se prepusti svojoj mašti i inspiraciji da naslika neko djelo. Naravno, kad onda još u taj kontekst stavimo našeg prvog zagorskog poginulog branitelja Željka Pavića, kad se nakon toga sjetimo svih poginulih hrvatskih branitelja, nestalih civila u Domovinskom ratu, njihovih obitelji, onda naravno da ova likovna kolonija prelazi ne samo granice Krapinsko-zagorske županije, nego i Hrvatske. Tu se onda uključuju i naši ljudi iz dijaspore i svigdje gdje ima hrvatskog čovjeka. Pristiglo je 30 umjetnika koji su stvarali na Brozovu brijegu, ali i drugim lijepim klanjačkim mjestima prema osobnom odabiru pod vodstvom doktorice umjetnosti. Portret Josipa Pavića je na mapama i plakatima koji sam ja naslikala. Njegovu bistu sam izradila u Đurmancu 2013. Tako da se od onda nastavila suradnja sa našom zagorskom brigadom Tigrovi. Mala svečanost otvorenja bila je u 10 sati na trgu Antuna Mihanovića kad se sudionicima i članovima udruge uz priređivače obratio i gradonačelnik. Pokazuju da su bili borci u ratu, a da su u miru sasvim nešto drugo, da im je bitno da se nije samo rat tema, nego je tema i kultura i stvaralaštvo i tako dalje. Nadam se da će i siguran sam da će ovdje u Klanjcu svi umjetnici koji su, a ima ih preko 30-ak, naći dovoljno motiva za svoje radove. Tog 25. srpnja 1991. godine poginula su šestorica Tigrova, a 18-orica su bila ranjena. U galeriji grada Krapine otvorena izložba Vrt u Zagorje, grafičarke kiparice Dore Kovačević. Umjetnica se u Krapini predstavila nešto atipičnim dijelima svog stvaralačkog opusa, crtežima i tapiserijama. To su zapravo, ja ih zovem tapiserije, ali to su zapravo plitki reljefi, dobro ste primijetili, ima treću dimenziju, ali su izvedeni ovaj puta u mekom materijalu, pa je zato ta tkanina prisutna kao tapiserija. Ali zapravo tapiserije reljefi u jednom širem smislu. Poznavatelji umjetnosti upoznati s radom Dore Kovačević znaju da je ova izložba posebna. Radi se naime o tehnikama koje ova umjetnica ne koristi često. Pa gledajte, ova izložba Vrt u Zagorje zapravo je iznenađujuće vedra, zanimljiva i na jedan način drugačija možda nego što poznamo Doru Kovačević, jer u većini slučajeva poznajemo je kao kiparicu. Međutim, ona je i grafičarka, a ovdje je pokazala i svoje veliko umijeće sa tapiserijom. Uobičajene grafike ove umjetnice su žive i vedre, ali uvijek nose neku dublju priču sa sobom. Svaki pokret umjetnika ostavlja neki trag na svojem dijelu, te se iz njega mogu iščitati brojne stavke kao što su mentalna snaga i razvijenost mašte.
Kad govorimo o njenim grafikama, treba reći da se radi o vrlo kreativnom, živom crtežu, o snazi ruke i o mašti. Naime, izabrati vrt kao temu, ovo je sad vrt u Zagorju, a mogao bi biti rajski vrt ili bilo koji vrt, naravno je vrt proizašao ne iz stvarnosti, nego iz duha, iz njene mašte, iz njenih osjećaja, prema liniji, prema svjetlu i prema prirodi, koja je zapravo uvijek to neko veliko nadahnuće. Zamjenik gradonačelnika Krapine istaknuo je važnost održavanja upravo ovakvih manifestacija kako bi se u ovim teškim vremenima održao kulturni život grada. Pa evo, upravo je dokaz ova galerija grada Krapine da se živi dalje bez obzira na nove uvjete, a mislim da je to potrebno, naravno, uz primjenu novih tehnoloških mjera, nazovimo to tako, da može kultura putovati svoj put koji ne smijemo na nikoji način zaustaviti. Mislim da to upravo ga činimo uz pomoć gospođe Kovačević, koja zbilja ovoga sa svojim radovima oplemenjuje ovaj prostor galerije, koji će eto tako ovoga u ovoj godini doprinijeti jednom boljem dijelu kulturnog života u Krapini. Svi zainteresirani mogu izložbu Vrtu Zagorje pogledati do 15. studenog.